I evo, još skupa jedno veliko hvala svim mojim korisnicima i djelatnicima centra. Ja uvijek kažem složna braća kuću grade, pa tako evo i današnja ova izložba kroz jednu slogu i jednu ljubav, sve što nas veže, evo tako je došlo i do ovoga. Ja bih sada prepustila riječ arhibiskupu, pa evo, Htio bih s vama podijeliti jednu priču, možda ste je čuli, ja sam već jednom pričao. Priča se zove Posebna mama. Ne znam tko je autor, ali želio bih da sam ja nisam. Zamišljam Boga kako s velikom pažnjom izabire subjekte za produženje vrste. On sve promatra i diktira anđelima upute u veliku knjigu, određujući im subjekta koji će ispuniti određeni zadatak i sveca zaštitnika koji će mu ili joj u tome pomoći. Konačno jednom anđelu spominje jedno ime i kaže sa smiješkom: ovoj ću dati dijete s teškoćama u razvoju. Zašto njoj, gospodine, pa ona je tako sretna? Upravo zbog toga, kaže Bog sa smiješkom, mogu li jednom djetetu s teškoćama u razvoju dati majku koja se ne zna smijati? To bi bilo okrutno. Ali ima li ona dovoljno strpljenja? Ja ne želim da ga ima previše, jer će se utopiti u moru sažaljenja i očaja. Kada prođu početni šok i bijes, ona će to odlično obavljati. Gledao sam je danas, samostalna i nezavisna. Shvati, dijete koje će joj darovati živjet će u svom vlastitom svijetu, a ona ga mora prisiliti da živi u njezinom svijetu. A to neće biti lako. Ali, gospodin, ona ne vjeruje u tebe. Nema veze, nasmiješi se Bog, to ću već dovesti u red. Ona je prikladna osoba, ima dovoljno egoizma. Egoizma? Pa zar je to vrlina? Ako se povremeno ne može odvojiti od djeteta, neće sve to moći preživjeti. Ovu ću ženu nadariti nesavršenim djetetom. Ona to još ne zna, ali treba joj zavidjeti. Nikad neće izgovorenu riječ prihvatiti kao nešto što je samo po sebi razumljivo. Nijedan korak neće shvatiti kao nešto svakodnevno. Kada njezino dijete prvi put kaže mama, bit će joj jasno da je doživjela čudo. Ja ću joj dopustiti da jasno spozna sve ono što i ja spoznajem. Neznanje, okrutnost, predrasude. Dopustit ću joj da se izdigne iznad svega toga. Ona nikada neće biti sama. Ja ću biti s njom svaki dan njezina života, svake minute, jer ona radi moj posao toliko sigurno kao da je ovdje kraj mene. A njezin svetac zaštitnik? Ogledalo će biti dovoljno, nasmije se Bog. Evo, ova mama koju želim posvetiti ovu izložbu su majke ove djece. Ova mama je i Centar za rehabilitaciju Josip Pavac sa svojim djelatnicima. Ova mama smo i svi mi. Ta mama je sretna kad njezino dijete izgovori jednu riječ, a mi ovdje vidimo puno više od riječi. Vidimo istinska umjetnička djela. I zato to treba svima nama na lice vratiti osmijeh. Sve nas treba učiniti radosnima i svima nam treba pomoći da razbijamo predrasude, da prepoznajemo u ljudima ljude i da im služimo služeći u njima Bogu. Evo, nadam se da će ova izložba, koja je jedan prekrasan dar ovom našem gradu, ovom izuzetnom vremenu crkvene godine, korizmenom vremenu, ali jednoj izuzetnoj godini, godini Caritasa, biti upravo poticaj svima nama da tako živimo. U duhu ove mame, koja na početku ne shvaća, ali na kraju prihvaća, svima nama koji pomalo ponekad ne shvaćamo, želim to prihvaćanje i u tom duhu želim reći da je ova izložba otvorena.